razvojni projekti u Crnoj Gori mogu biti jedino realizirani ukoliko se ostvari bezbjednost i sigurnost građana. Stoga će Hrvatska građanska inicijativa inicirati reorganizaciju sigurnosnih službi, a svi kadrovi u bezbjednostnim strukturama moraju biti lojalni državi Crnoj Gori, moraju biti profesionalni i odgovorni. I to isključivo državi, a ne pojedincima i bilo kojem drugom subjektu.